Drago nam je da su i posjetitelji imali prilike naučiti i od eminentnih inozemnih predavača. U našem laboratoriju razvijemo nove vrste robotike, nove vrste leteće robotike, može raditi razne stvari u kontekstu budućnih gradova. Na primjer, radimo robote koje može letiti i isto ići pod vodu, znači uzeti razne samples, razne uzorke iz, ako je neka poplava, na primjer, ili ako je neki tsunami, može doletiti tamo, uzeti te uzorke i letiti nazad. To je jako dobar način kako da dobiti informacije od vode, od tih konteksta, jako brzo i s manje rizika nego ako ide čovjek tamo to uzeti. Jedan drugi projekt koga imamo u laboru gleda kako da razvijemo nove robote koje može popravljati recimo plinovod. Ako ima neka šteta na cijevima, može doći tamo i to popraviti. Ne samo gledati gdje je šteta, gdje je problem, nego isto agirati na problem i popraviti sistem. Isto jako brzo, puno brže nego ako čovjek mora ići tamo i to popraviti. A regulativa je jako bitan dio toga što može podržavati kako se drone će se razviti. I sada je kao ima neka vrsta drone race-a. Znači svaka zemlja pokušava napraviti ekosistem koji je najbolji za start-up, za nove firme, tvrtke i velike kompanije da razviju tu tehnologiju. Sada zemlje koje će to podržavati najbolje će najviše rasti. To je jako bitno to gledati kao u kontekstu budućnog razvoja i gdje ta tehnologija može doći.